U današnjoj priči čućemo ne baš o poznatoj strani Padre Pija i o nekim neobičnim prijateljstvima. Često ga gledamo kroz ozbiljne stvari, kao što su spasenje duša, njegove stigme, ispovjed. Ali otac Pio je imao i opušteniju, mnogima od nas nepoznatu stranu. Poslušajmo. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vid Milković i predstavljam YouTube kanal Stopama Padre Pija. Ovaj redovnik, kapucin i čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Ako vi, član vaše obitelji ili prijatelji, trebate zagovor ovog moćnog sveca, pratite ovaj kanal. Preplatite se, kliknite zvono podsjetnika kako biste bili obavješteni čim izađe novi video. I lajkajte i podijelite naše videe s vašim prijateljima i članovima obitelji. Najbolji način da slijedite ovaj apostolat jest da postanete voljeno dijete Oca Pija i tako nam pomognete da ga širimo. Sve potrebne informacije možete naći u opisu videa ili na našoj web stranici. Jedan od onih koji su imali veliku sreću i Božju milost živjeti uz Oca Pija bio je otac Pellegrino. On svjedoči da je biti pored Oca Pija bilo kao da stalno osjećaš toplinu iz gorućeg vulkana. Takva je bila toplina prijateljstva Oca Pija. Također bio je poput vječnog djeteta, pun radosti i malih iznenađenja za sve oni koji su ga posjećivali. Bilo da se radilo o prstohvatu brmota, aromatičnog duhana ili o maloj čokoladici ili bilo čemu sličnom što bi podijelio onima koji bi on susretao. Uvijek je uživao u prijateljstvu s drugima. Padre Pellegrino također govori kako je otac Pio reagirao i na najmanju ljubaznost ljudi oko sebe, obećavajući da će uzvratiti molitvama. Padre Pio je bio i krajnje pronicljiv, te je uvijek naslućivao namjere i onih koji bi do njega došli iz daleka i odmah bi našao način kako da ih ohrabri. Naš svetac je imao i jednog posebnog prijatelja. Samostanski pas također je jako volio biti u njegovoj prisutnosti. Kad god bi ga vidio kako ide u šetnju samostanskim vrtom, pridružio bi mu se. Pratio bi ga cijelu šetnju i sve do ćelije. Otišao bi tek kad bi otac Pio rekao: sada možeš ići. Život u prisutnosti Božje nije oduzela radost Padre Piju. Volio je razgovarati sa svojom braćom i svojom duhovnom djecom. Toliko mu je bilo drago njihovo društvo da bi nekada, poput maloga djeteta, molio da ostanu još malo i bio bi tužan kada bi vidio da odlaze. Nikada nije zaboravio poslati pozdrave svojoj djeci koja su bila daleko i prijateljima za koje je znao da trebaju i očekuju njegov pozdrav. Otac Pellegrino donosi nam još jednu zanimljivu priču. Rekao je kako je jedan dan u svojoj ćeliji, kao i obično, radio i molio. Taj cijeli dan nije vidio Oca Pija. Iako je bilo već kasno, odlučio da će ga otići pozdraviti. No oko 23 sata čuo je šuškanje po hodniku za koje je znao da pripada hodu Oca Pija. Šuškanje se smirilo ispred njegove sobe i imao je osjećaj da Padre Pio nježno dodiruje vrata njegove ćelije. Ponukan znatiželjom otvorio je vrata i ispred njih je stajao Padre Pio, nasmijan i zbunjen. Možda čak i malo posramljen, kao malo dijete uhvaćeno u nekoj neugodnoj situaciji. Naime, šuškanje koje se čulo na vratima bio je pokušaj Oca Pija da jedan svijet koji je ubrao utakne u ključanicu vrata Oca Pellegrina kao poklon za njega. Otac Pellegrina kaže kako mu je taj dar bio jedan od najdražih koji je dobio. Još jedno toplo svjedočanstvo donosi nam poznati egzorcist, otac Gabriel Amort. Otac Amort je poznat i po tome što je gotovo uvijek bio dobro raspoložen. Jedan dan nakon ispovjedi upitao je Oca Pija može li ga pozdraviti. Moramo znati da je tipičan talijanski pozdrav vrlo srdačan i uključuje poljubac u oba obraza. Otac Pio mu je odgovorio naravno da ne. Međutim, to nije spriječilo oca Morta da uhvati našega sveca u zagrljaj i poljubi ga u oba obraza. Nakon toga smjelost oca Morta dosegla je vrhunac, te je povukao Padre Pija za bradu, na što se naš svetac veselo nasmijao i progunđao. A sada me i zadirkuje. Neka nam sveti Padre Pio izmoli radost u hodu prema nebu. Oče Pio, moli za nas. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se preplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Poslušajte naš najpopularniji video uradak koji se nalazi ovdje na vrhu, kao i druge videe odabrane posebno za vas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e